istarska koza uzgaja se na geografskom prostoru Istarskog poluotoka stoljećima. Ta je koza toliko važna da je ona na nacionalnom simbolu. Davala je mlijeko i recimo meso koje su ljudi od toga se hranili i živjeli. S tim su se i djeca hranila, bila su puno zdravije nego danas. Istarska koza je uzgojila jako puno fame i puno Istrijane.